Ovo je Čudo prirode i znanstvena zagonetka. Upravo gledate nastajanje snježne pahuljice. Ponekad nam svijet učine bajkovitim, a često se slika već nakon nekoliko sati pretvori u pakao. Previše je snijega i zapuse, vjetar puše, jel? Katastrofa. 3 sata čekanja, vlakovi ne voze, samo helikopter može doći po nas. Ali mi vam ipak donosimo ljepšu stranu snijega. Zavirit ćemo u oblake eksperimentima, pokazati vam koliko vrsta pahulja ima, upoznati vas sa snijegom od kojeg se ne možete smočiti i otkriti vam zašto je snijeg dobar. Čim više snijega, to čišći zrak. Sva ta bjelina koja je prekrila tlo sastoji se od pahulja, odnosno ledenih kristalića. Iste te kristaliće moguće je stvoriti u laboratorijskim uvjetima. Za sada znamo da ih postoji nekoliko stotina vrsta. Za atmosferu ne znamo točno zato što je jako to teško izmjeriti. Nagađa se da postoji barem 100-tinjak vrsta. A ovisno o temperaturi, brzini ohlađivanja, odnosno puhanju vjetra, i relativnoj vlažnosti. U oblaku se čak i pri temperaturi od minus 10 nalazi voda u tekućem stanju, u kapljicama. Kako bi kapljica postala kristal, nešto mora pokrenuti reakciju. Sudaranje kapljice u kapljicu ili kada kapljica naiđe na česticu prašine, dovoljno je da se stvore ovi prekrasni oblici. Postoji nekih 9 grupa tih pahuljica. Njihova morfologija ovisi često puta u uvjetima u kojima su one nastale. I neće nastati iste pahuljice na cijelom rasponu temperatura na kojima voda kristalizira. Koliko je brza reakcija stvaranja ledenih kristala, pokazat ćemo vam pomoću boce vode. To je sad sasvim nezaleđeno stanje, vidi se. Voda. Čista voda. Treba. Polažemo ju ledište. Nakon 2 sata na temperaturi prosječne škrinje za zamrzavanje, voda je i dalje u tekućem stanju. Vadimo van, pod hlađenu vodu. Evo ga! Uspjela. Tako trajalo je oko 1 sekundu otprilike, a možda čak kraće. Manje od sekunde potrebno je da se litra vode iz tekućeg stanja kristalizira. Kao što se led proširio po boci, tako nastaju i krakovi pahulja u oblacima. Samo puno brže jer se lede tek minijaturne kapljice vode. Dobili smo jednu dobru kocku snijega. Kako bismo vidjeli kristale leda, potrebno ih je povećati. A koliko puta je ovo uvećano? 35. A koliko puta bi trebalo biti uvećano da onako 100. Pahulju vidimo? 100. Mm. I od bijele mase došli smo do kristala, a da bismo ih vidjeli ovako, potrebno ih je uvećati čak 100 puta, osim ako živite blizu sjevernog pola. Finska je specifična zemlja, poprilično je ravna, ima nekoliko ovih malih bržuljaka, to su njihove planine, a na njima, na vrhovima ne raste drveće. I što idete više prema sjeveru, drveće je sve manje i manje i niže i niže. Trenutno je minus 18 i puše jak vjetar i vjerujte mi, ne želite znati kakav je to osjećaj. U polarnom krugu 1500 km od sjevernog pola padaju pojedinačne pahulje, a kod nas se spoji više njih u jednu veliku, pa kažemo da padaju krpe. Na sjevernom polu manje su pahulje nego bilo gdje u svijetu. Kao suvenir iz Finske ostala mi je ova fotografija. Na šalu su vidljive savršene snježne zvjezdice, čak i bez mikroskopa. It's pretty dark, but it's yeah. Morning. Yeah, it's morning and this is not really dark. This is like starting to be the daylight in the midwinter. A da nema snijega, bio bi potpuni mrak i to 24 sata na dan. 2 sata i 8 minute. Ovdje je mrak. Ovdje je mrak već jedno sat vremena, ali sad će se zaista smračit. Dakle, svjetlije, osobito na područjima prema polovima gdje nema sunca, znate, pola godine. I na neki način snijeg pomaže da je malo svjetlosti. I dok je kontinentalcima ovo potpuno normalna situacija zimi, Dalmatincima je obilac snijeg početkom godine donio izvanredno stanje. I dok je jedne razveselio, druge je povezala solidarnost. Ajde! Op, op, ajde! Jedini dio Hrvatske u kojem je snijeg postojan 365 dana u godini je Zavižan, a rekorderi po visini snijega su Lika i Gorski kotar. Tako da je recimo najhladnije zime do sad od kad postoje mjerenja, 1929. godine, zabilježen snijeg preko 2 metra.
a u nizinskim krajima je bio negdje oko 1 metar. Potreban je zemlji jer je odličan izolator. Štiti biljke od zaleđivanja kada su niske temperature, kako bi na proljeće mogle opet procvjetati, ali i smanjuje račune za grijanje. Naime, snijeg izolira od hladnoće i ako imamo debeli pokrov snijega preko krova, u stvari u kući je ugodno toplo. Naravno, ako grijete. Ali ako je zima bez snijega, a jako hladna, onda u tom slučaju termički gubici su toliko veliki da kuću naprosto ne možete zagrijati. Ni činjenica što je mokar, ni što im je do koljena, najmlađe ne zaustavlja u zimskim radostima i silne ljubavi često završi i ustima. Nemojte to ni slučajno napraviti. Snijeg je najizmazaniji materijal koji mi poznajemo na zemlji. Jer dok padne s nekoliko tisuća metara visine, u njemu završe ovakve stvari. I zato mi uživamo posebno nakon snijega, kažemo da kako se diše punim plućima, i to je istina jer sva prašina koja je bila u zraku i svi plinovi su se otopili u tom snijegu. Dakle, snijeg je prirodni način kojim planeta čisti svoju atmosferu. Za ovaj snijeg ne treba mi kapuljača, ne treba mi ni rukavice, ne treba mi čak ni jakna, kosa mi se neće smočiti. Pogledajte zašto. Upravo tako na filmskim setovima usred ljeta nastaje snježna idila. Otkrićemo vam od čega je. Pa pinati snijeg koji se nanosi na velike površine. Druga vrsta umjetnog snijega je od polimera, umjetnog materijala s nevjerojatnim svojstvima. Miješanjem sa vodom svaka njegova pahuljica poveća se za 100 puta. Da vam demonstriram. Evo, i pogledajte ga sada. Pa ne mogu vjerovat, gle snijeg. I to topli snijeg. Da. A tu su još i plastične pahulje, idealne za raspršivanje ili pak snijeg u štapiću. Ovo je snow stick, takozvani, koji se zapali i prilikom izgaranja stvara bijeli pepeo. Evo. Ipak, on nije stvoren od milijuna malih kristala i koliko god snijega palo iz neba, nikada neće pasti dvije iste pahulje. Istraživanje koje je rađeno u 19. stoljeću je pokazalo da ne postoje dvije iste. I od onda do danas ljudi su snimili na milijone pahuljica i niti jedne nije bilo identične prethodnoj. Ako ih ne počistimo, spoje se zajedno i stvaraju led. A kada tako ostanu spojene u planinama, kroz 30 godina stvore ledenjake. Ipak ako vas nisu toliko fascinirale ili ste zbog njih završili ovako, evo dobre vijesti. Krajem zime, to jest u veljači i početkom ožujka, predviđa se nešto toplije vrijeme od prosjeka. Načekat ćemo se, ali do tada imate priliku uživati u čudu prirode. Skandinavci imaju, barem u srednjem dijelu Švedske, 11 naziva za snijeg. Ozbiljno. Dok mi imamo jedva jedan. I to oni govore po načinu škripanja snijega. Jer ne mogu oni vidjeti po noći kristaliće. Kako snijeg škripi, tako mu daju ovaj naziv. Sljedeći put kada čujete ovaj zvuk, sjetite se da hodate po milijunima unikatnih kristala, jer da imamo zimu bez snijega imali bismo veću štetu, više posla i puno više razloga za kukanje. Stoga uživajte u čarima ovog godišnjeg doba.